Ne, do 1.4. sigurno neće. Dakle, mi smo zaista napravili maksimalno mogućni postupni prelazak sa ovako velikih i sveobuhvatnih mjera koje praktički kroz protekle 3 godine, a to podsjećam cijelu javnost, su svima omogućile i kućanstvima, i gospodarstvu, mikro, malim, srednjim poduzetnicima, pa i najvećim u vremenu velike krize, a da ne govorim o dječjim vrtićima, školama, fakultetima, bolnicama, domovima za starije, općinama, gradovima, županijama, da prođemo zajedno kroz krizu, a da se cijene energenata praktički ne promijene. Sada su okolnosti ponešto drukčije, ali ovo minimalno smanjenje sveobuhvatne subvencije koje će ići maksimalno do 10% u ovih 6 mjeseci, mislim da će biti pod navodnicima nosivo za sve, dakle nosivo i za kućanstva, i za gospodarstvo, i za institucije, a pritom smo kao i uvijek vodili računa o najranjivima, dakle ugroženi kupci energenata, pružatelji socijalnih usluga, nezaposleni hrvatski branitelji, studenti i naravno najveća subvencija našim umirovljenicima, onima čija mirovina do 840 eura. To je čak 9. put da radimo takvu potporu i mislim da je paket itekako dobro izbalansiran i mislim da je on s obzirom na ukupan ekonomski razvoj, rast, povećanje plaća, minimalnih, medijalnih, prosječnih, rast mirovina, gdje ste vidjeli da je prosječna sveukupna mirovina sada po podacima, kao što je rekao ministar Filipović, danas u kolovozu na 620 eura, da ovo je jedna situacija koja je primjerena. Samo da malo usporedimo, prije krize je struja koštala oko 60 eura, na tržištu ona je danas oko 115 eura, naš energetski miks je recimo negdje oko 85 eura, dakle nije realno da se vratimo u potpunosti na one cijene koje su bile i prije COVID-a i prije ruske agresije na Ukrajinu i svih ovih posljedica, koje smo mi uspjeli amortizirati sveobuhvatnim i zaista snažnim državnim intervencionizmom, koji je polučio svoj efekt. Hrvatska danas ima najveću zaposlenost ikada, 1.750.000 ljudi radi, samo oko 86.700 ljudi ne radi, a ovakav rast kojeg smo doživjeli u prvih 6 mjeseci i najave, nakon što nam je danas i ministar turizma na koaliciji i na sastanku sa socijalnim partnerima predstavio rezultate turističke sezone s njima povezanih djelatnosti, upućuje nas na zaključak da će i 3. kvartal biti jako dobar, 4. je inače tradicionalno snažan, tako da ako gospodarski rast bude oko 3,5% ove godine, mi ćemo svi moći kazati da smo zadovoljni.